ovdje s vama. Predrago, braćo i sestre, sve vas radosno i srdačno pozdravljam okupljene u ovom eukaristijskom zajedništvu. Danas na dan kada nas ujedinjuju i okupljaju naši mladenci Dino i Marija. Za njih osobito važan dan i trenutak kada oni sklapaju sakramenat svete ženitbe i zasnivaju svoju obitelj. Želimo ih u ovome obredu i svetom sakramentu Euharistije povjeriti Gospodinu i njegovoj ljubavi, da Gospodin koji ih je doveo danas pred oltar i vodio kroz život, da ih danas snagom ovoga sakramenta blagoslovi, da ih posveti za bračno zajedništvo i da ih sve udesivljuje. Marija je puno puta sudjelovala na vjenčanju u ovoj župnoj crkvi, ali ne ovdje, nego u drugoj ulozi kao član našeg zbora Snaga Duha. Ona je danas na vjenčanju, ali svoga ovdje pred oltarom, a uz veliku potporu svojih prijatelja, braća i sestra iz zbora, uz potporu zajedno sa svojim zaručnikom, roditelja, kumova i sve vas, braća i sestre, koji ste došli danas, moliti za naše mladence. Evo da bi Gospodinu bila ugodna i draga ova Eukaristija, da bismo izmolili sve potrebne milosti za naše mladence. Priznajmo na početku da smo svi potrebni Božje milosti i milosti i oproštenja. Pokajmo se za sve naše grijehe. Ispovjedam se. Hodite u ljubavi, kao što je Kristus
i ja ljubio vas, ostanite u mojoj ljubavi, budete li čuvali moje zapovjedi, ostat ćete u mojoj ljubavi, kao što sam i ja čuvao zapovjedi Oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. Rekao vam ovo, da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. Ovo je moja zapovjed. Ljubite jedne druge kao što sam ja vas ljubio. Riječ Gospodnja. Podložna žene mužu, ono se malo onako, kako bih rekao, zakoče, zastane.
Neuzeti hlava govori to da je se odnosno muže i žene. Žene neko tu podaže mužima kao gospodine. Muže i glava žene kao kriz crkve. To je ta biblijska vizija čovjeka, ljudske naravi, obitelji. I po sve to hlava žena kako može najviše častiti svoga muža, da bude podložna svojim mužom, da poštuje svoga muža. Time će zapravo žena biti i najveća potpora, jer kaže se u narodu iza svakog uspješnog muškarca stoji jedna žena. Mužu, muškarcu, da bi muškarac mogao biti glava žene, da bi muškarac mogao biti čuvar obitelji, njemu je potrebna potpora, podložnost, poštovanja žene. Zato je nešto prekrasno što se ti Pavao govori. A onda muževi, što se na njih odnosi, muževi, ljubite svoje žene, kao što je Krist ljubio crkvu, te sebe predao za nju da je posveti. Tako treba da i muževi ljube svoje žene kao svoja tijela. Ako muž treba potporu žene za svoj posao, za sve brige koje ga čekaju, žena treba ljubav. Žena kao osjećajnije, nježnije, krhkije biće, zato su ti Pavao govori da je dužnost muža, muškarca, da će najviše častiti svoju ženu ako je ljubi. I na kraju sveti Pavao kaže otajstvo je to veliko, taj čudesan odnos zajedništva, ljubavi, poštovanja koji treba vladati između žene i muža, koji treba ujedinjavati, zbližavati. Ja, otajstvo je to veliko, ja smjeram na Krista i crkvu, kaže se. Ako muž i žena žive u takvom odnosu ljubavi, poštovanja, oni postaju njihovo zajedništvo ljubav, postaje slika Kristove ljubavi prema crkvi. Vidite, zato je kršćanski brak, kršćanska ženitba nešto sveto, otajstvo, znak i simbol Božje ljubavi. I evo upravo naši mladenci danas su došli pred oltar jer se žele zavjetovati na takvu ljubav, onu ljubav kojom je Isus Krist ljubio nas, svoju crkvu i život svoj predao za nas. To je bezuvjetna ljubav. To je ljubav koja ne postavlja uvjete. To je ljubav koja se ne temelji toliko na osjećajima, na sviđanju i toga može biti. To je ljubav koja se temelji na odluci, na životnom opredeljenju, na jednom zavjetu koji će sada izreći našim mladicinim prekrasnim, čudesnim riječima. Uzimam te za muža, ženu, ljubit ću te poštivati sve dan svoga života, u svim uvjetima, u svim okolnostima, i u zdravlju i bolesti, i dobrim, u sreći i nesreći. Vidite, to je taj zavjet koji će svećenik primiti u ime crkve, blagosloviti mladice i reći, potvrditi njihovu prilogu, što Bog združi čovjek, rastavlja. Naši mladici dolaze ovdje danas, da ih Bog združi, da ih Bog sjedini, da ih Bog blagoslovi, da ih Bog osposobi, da bi ovom svijetu mogli živjeti, ne bilo kako, nego kao kršćanska obitelj, kršćanski brat, kao muž i žena koji se poštuju i ljube i koji ostali jedno drugome vjerni do kraja života, kako su ovdje i obećali i kako smo i mi za njih molili hvalosti u kojoj smo pjevali, ljubav, prava, iskrena i velikodušna, dobrostiva, ljubav nikad ne prestaje. Evo, dragi vladnici, to želimo danas moliti i izmoliti za vas, uroniti vašu ljubav ovdje na oltaru, božansko srce Isusovo, da vaša ljubav doista bude otajstvo i zna Božje ljubavi ovom svijetu. Zato vas da je dalje živite i u međusobnu razumijevanju, u slozi, da ne dobrosti miješao brak i obitelj, jer danas vas dvoje ste jedno tijelo pred crkvom, pred gospodinom. Važno da je dalje odmijenjena misla bude u središtu vaših braka i obitelji. Molimo za sakramentalni život, redoviti sakramentalni život, ispovijed Sveta Tričest, onda je molitva. Evo rekao sam u povuci jučer u pripravi da neću uzeti ovo evanđelje dugo na svadbi u Kani Galilejskoj, ali ću reći Mariji o onoj čije ime nosi, o blaženoj djevici Mariji, koja je na svadbi u Kani Galilejskoj posredovala kod svoga sina, da mladenci imaju radost života. Evo, to bih želio da u vašoj obitelji molitva ima
mjesto, posebno pobožnost prema blaženoj djevici Mariji, jer Marija je majka, majka na kojoj okuplja svoju djecu i gdje je majka prisutna u ljudskom smislu, tu je zajedništvo, tu je sloga, također u duhovnom smislu gdje je Marija prisutna, gdje se moli krunica, Marija je jedna desetica na dan, tu je posebna, evo Božja milost, kao što reče o sveti Pavao, sveti Papa i Pavao II, obitelj koja zajedno moli, ta obitelj zajedno i ostaje, to želim, dragi mladenci, da vaša obitelj uvijek zajedno ostaje u molitvi, u vjernosti, u ljubavi, da li sutra da vam Bog podaje djecu, da je primite s radošću, da li će prvi korak, da djecu vodite u hram Boži i da preuzmete na sebe vaše kršćanske, bračne i roditeljske dužnosti. Crkva se danas raduje vašem dolasku, vašoj odluci na ovim vremenima, koje mnogi nazivaju krizna vremena, ja radim ovdje reći milostna vremena, vremena kada mi kršćani možemo svjedočiti u ljepotu našega kršćanskog poziva, mi svećenici, redovnici, branjici, ljepotu redovničkog poziva, svećeničkog, a vi koji ste u svijetu ljepotu bračnog i obiteljskog poziva, o tom želim dragi mladenci, da to isto snagu ovog sakramenta, blagoslova koje ćete primiti, snagu svete Eucharistije, budete u svijetu znak ljepote, uzvišenosti i velikog dostojanstva bračne i obiteljske ljubavi. Благословил Господь прстене, чтобы другого предать знать наше, но и идти.
Dino, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Blagoslovi njihovu ženitbu darom dobre, zdrave, pametne i pobožne djece, molimo te. Daj da ih prati prijateljstvo i pomoć svih njihovih rođaka i znanaca i sve naše župske zajednice, molimo te. Blagoslovi ove svatove i sve uzvanike i nazočne, molimo te. Daj da ovi mladenci sačuvaju jedno drugome ljubav i vjernost do groba. Molimo te. Dođi, Gospodine Isuse, s presvetom majkom svojom budi božanski gost na ovoj svadbi i u cijelom životu ove nove kršćanske obitelji. Blagoslovi ove mladence i njihovu obitelj blagoslovu svoga nazaretskog doma koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Plodna djecom, sinovima i čerima tvojim,
Promislom Tvojim, Gospodine, rođenje djece obogaćuje svijet, a novo rođenje u Krstu uvećava Tvoju crkvu po Kristu našem Gospodinu. Po njemu s anđelima i svima svetima pjesmu slave Tvoje pjevamo, pričući bez prestanka. Živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu,
Isus Hristos, mi u Hristu, tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Isus nas je naučio tako jednostavnu, ali najljepšu molitvu djece Božje, koju ćemo sada izmoliti zajedno za naše mladence, da oni mogu ostati u ljubavi Kristovoj, da se mogu međusobno ljubiti, poštivati, a i za sve nas, da nas Gospodin očuva u svoje milosti, molimo zajedno, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebi, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam grijehe naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se, braćo i sestre Gospodine, da blagoslovi ovu nevjestu koja se u Kristu udala za svoga muža. On ih združuje svetim savezom, neka i sakramentom Kristova tijela i krvi učini složeno. Prije svečanog ženinog blagoslova, kratko sve tu šutnji, pomolimo za mladence. Sve si Bože moćnom silom svojom iz čega stvorio, sve mir u početke rasporedio i čovjeka na sliku svoju sazdao. Stvorio si želju za nerazdvojnu pomoć mužu, da više i ne budu dvoje, već jedno tijelo. Učiš da nikad nije dana razloči što se tebi svidjelo to jedno sazdati. Ti si Bože uzvišenim otajstvom ženku posvetio, sakramena Krista i crkve u bračnom savezu označio. Ti ženu s mužem združuješ, zajedništvo njihovo od iskona stvoreno blagoslovom daruješ, blagoslovom što ga jedinog neizbrisa ni kazna grijeha istočnoga ni voda potoka. Svrni sve pogled na ovu mladu, što se s mužem u ženi povezala, te ište da je blagoslovom zaštitiš. Bila u njoj milost, ljubav i mir, uvijek išla tragom svetih žena što im pisma slavu kazuju. Neka se srce muža u nju uzdanje, neka je drži sebi radnom družicu, subaštenicom vječnog života i dužnu neke čalosti iskazuje i ljubi je onom nježnošću kojom Krist ljubi svoju crkvu. Molim te, Gospodine, da li mladenci vjeru i zapovjedi Tvoje čuvaju. Neka ih veže uzajemna vjernost, resi neporočan život, utvrđuje snaga evanđelja, te pred svima budu Kristovi svjedoci, bili plodni potomstvom, roditelji prokušanih vrlina, oboje vidjeli sinove sinova svojih, dostegli najzad starost želje, stigli u život blaženih u nebesko kraljevstvo, o Kristu, Gospodinu našemu. Gospodine Isuse Hriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo ne glede naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, što živiš i hraniš u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bi vas da s vama, Hristov mir, pružite jedni drugima.
blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, thank you.
Snago moje žrtve, blagoslovi gospodine brak što si ga ustanovio, ove si mladence združio jednim kruhom i jednom čašom nahranio, te i složne čuvaju jednoj ljubavi po Kristu gospodinu naš. Zajednicom muž i žena. Ja vam, dragi mladenci, iskreno čestitam na toj milosti koju ste primjeli, na vašoj odluci i hrabrosti, da u ovim vremenima sklopite sakramena kršćanske ženitve. Vremena su takva da se mi kao crkva radimo svakoj novoj obitelji, svakom kršćanskom bratu, kao i rođenju svakog novog djeteta. Želim puno obilje Božjeg blagoslova, milosti, ovo što ste danas primili, da ponesete danas, večeras, slavlje vaše obitelji, prijatelja, rodbine, da pođe još više u vaš život. A Mariji želim da nas najdalje pjevati, prije svega u svome obiteljskom domu, kad je gospodin dao ovaj dar vatrine i pjevanja na djeva i za selje svoga muža, to je prvo što želim, a drugo da nastavi pjevati vašem zboru, snaga duha, razveseljivati gospodina i cijelu vjerničku zajednicu koja se okuplja ovdje u našoj župnoj crkvi. Kao uspomenu na ovaj posebni milosni trenutak vašeg života, ponijet ovaj križ na koji ste prisegnuli, fra Mario i ja, prije mi smo birali križ pa smo izabrali malo veći, veći smo nekako. Da ga možete staviti na zid u vašem obiteljskom domu, da vam bude uspomena da ste na njega prisegnuli vašu bračnu vjernost, a Marija će dobiti još krunicu, ovako kao poticaj da njeguje obiteljsku molitvu i posebnu pobožnost prema blaženoj djevici Mariji. Ja ću sada zazvati završnu blagoslov na mladence i sve vas. Nakon toga blagoslova, znači će se mladence moći čestitati i kumovi također njima, onda će mladence doći potpisati svoj bračni savez koji su sklopili. Nakon toga, ako želite, možete koju obiteljsku fotografiju sa najbližim članovima vaših obitelji. Sve ostale svatove molim da ne čestitate mladicima u crkvi, ovdje kako je znate, probiče, izađete na trgu, tamo ih dočekate i tamo ih onda, tamo im u miru možete čestitati. A sada na sve nas, posebno naše mladice, zazivam završni misli blagoslov. Gospodin s vama, Bog, Otac vječni, sačuvao vas složne uzemne ljubavi, da Kristov mir prebiva u vama i u vašem domu. Amen. Sinovi vam bili blagost, prijatelji utjeha, živjeli sa svima u pravome miru. Budite svjedoci Božje ljubavi u svijetu, da ojađeni ubogi vašu dobrotu osjete, te vas jednom prime u vječni Božji dom. I sve vas ovdje okupljene, blagoslovio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođimo u miru. Thank you.
Kada bih sve jezike govorio, a ljubavi ne bih imao, bio bih nječto ječi ili cimbal koji zveči, te prah idim bez ljubavi. Kada bih dar proroštva imao i znao tajne znanja sva, kada bih snagom vjere gore premještao, bez ljubavi ja ništa. Jezici će umutnuti.